Drage gledateljice i gledatelji, imate sada točno 50 minuta da odlučite tko je ljepši, mister turizma Hrvatske ili ja. Dominik Tvorek, mister turizma Hrvatske. Ne krije da je narcisoidan. Voli se slikati i poziva sve da ga prate na društvenim mrežama. Od inozemnih gradova najviše ga se dojmio Rim, a ponosan je na svoje staro Petrovo selo u srcu Slavonije. Dodajmo kako je riječ o društvenom mladiću, svjesnom sebe i svojih vrijednosti, koji obožava svoj posao. Kao što sam najavio, prvi gost u mojoj emisiji je Dominik Tvorek, ovogodišnji mister turizma Hrvatske, koji će nas predstavljati naravno na svjetskom izboru. Pa, dobro mi došao. Hvala vam lijepa i zahvaljujem se na pozivu. Iz Nove se Gradiške. Tako je, točno iz Starog Petrovog sela. A iz Starog Petrovog sela. Je li ona mljekara još uvijek postoji? To mi je mljekara preko puta kuće. Imali su jako dobre sireve, ne znam kako je to danas. Jesu, a danas trenutno, nažalost, ne radi. A ne? Radila je do prije jedno 15 godina. Aha, ali odrastao si na njihovom vijeku? Jesam. Aha, tako se postaje lijepa. Vrlo moguća tajna za ljepotu. Daj mi reci, baš sam si razmišljao, što te nagnalo uopće da kreneš u te manekenske vode? Jesu li to bile nekakve prijateljice, prijatelji koji su ti govorili lijepsi, ok, mami, tati, baki, dedi si sigurno najljepši na ovome svijetu, ali jesu li te oni ili si sam uočio da imaš nešto posebno u sebi? I prijatelji i ja. Znači, to je sve počelo prije par godina kad sam ja krenuo zapravo sa Instagramom. Volio sam se slikat, volio sam se dobro obući, to su prepoznali par hrvatskih brendova, par naših najboljih zapravo brendova, mogu reći. I tad sam se slikao bio i za njih. I općenito sam ja uz to sve objavljivo svoje slike, znao se lijepo spremiti za školu, za fakultet i slične stvari. A prijatelji su mi uvijek govorili da sam zato i da sam zato rođen za modu, za scenu. Uvijek ću se sjetiti moje jedne prijateljice koja mi je prije jedno 6 godina rekla: tvoje vrijeme će doći, ti ćeš biti na billboardima u Hrvatskoj. I eto, mogu reći da je to vrijeme lagano došlo, sad hoće li biti billboard ili neće, mislim da je ovo već veliki uspjeh zapravo. Da, je li to bilo i u onom ranoj fazi djetinjstva, dok si trčkara, ono, golišav ne, po dvorištu? Ne. Znači, tad se nisam volio slikat niti malo. Znači, sve moje slike iz djetinjstva su katastrofa, mislim, ja sam bio lijepo lice, mogu reći. Ali se sjećam se i u osnovnoj školi, još čak 7. 8. razred nisam se volio slikati. Jesi bio malo trbušić i to u ono uvijek vrijeme? Fit. Ne, ne. A, uvijek fit? Uvijek fit. Vidiš, onda te ne mogu pitati. Za ovo natjecanje sam čak i smršavio jer sam htio ono baš biti zadovoljan i ako se već prijavljam da budem u top 3 mjesta. Kad si, recimo, to negdje u pubertetu, početak adolescencije, otkrio pa tu je, svoju ljepotu? Tako je, 17. 18. godina, kad sam se već malo formirao, zapravo mogu reći čak i 19. Mm-hmm. Kad je pubertet učinio svoje, narasla brada, malo se ja staso, mm-hmm, ojačo, mm-hmm, teretarne i slične stvari. I od 1 do 100, kolika je ljestvica narcisoidnosti u svemu tome? Od 1 do 100 danas... 101. Pa rećemo 78. Nisam sam da je 101. Ma nije, umjeren. Nije, dobro. Nije. Kažeš, volio si modu. Tako je. I voliš i još volim uvijek. I volim je danas. Što više voliš biti ovako odjeven ili više voliš nekakve sportske stvari? Znači, traperice, tenisice? Uh-huh. Više volim ovakve stvari, elegantne stvari. Nekak se u tom bolje pronalazim i uvijek sebe bolje vidim u odijelu, ali naravno u slobodno vrijeme nosim traperice i kratke hlače, šorcove, trenirke u zadnje vrijeme najviše. Smo sad u zadnje vrijeme u punom pogonu za snimanja i za sve da popratimo i sa ostalim televizijama, ali također i dovršavamo našu snimku za izbor da bude plasirana kasnije na televizije i uvijek smo naravno u među snimkama u trenerkama. I reci, govoriš, radite snimke i tome slično. Zapamtio sam kada si rekao trebao si skinuti nekoliko kilograma. Kako si to postigao? Dobro, to, volja, jel? Naravno, uz tu volju je bilo jako puno stresa, jer sam tad ostao bez posla. Mogu čak reći izgubio jednu meni dragu osobu, ajmo reći na emotivnoj strani. I to je sve proradilo ogroman inat u meni, gdje sam se ja zaokrenio, preselio iz Slavonskog Broda u Zagreb. Zaokrenio totalnu karijeru, prijavio se kod gospođe Nikoline Poropat na izbor za mistera Hrvatske, odnosno mistera turizma Hrvatske,
kojoj se naravno jako zahvaljujem jer je bila tu cijelo vrijeme kad sam god htio odustati jer je bilo teško je uskladiti fakultet, posao jer radim u Vinogradskoj bolnici i naravno još u pripreme za sva natjecanja koja su bila. Kod izbora misi mistera turizma Hrvatske mi se sviđa što se ne gleda samo na ljepotu. Tako je, tu se gleda na apsolutno cijelu granu, odnosno sama reč i kaže. Mister turizma Hrvatske, predstavljam Hrvatsku, predstavljam naš turizam, a turizam je naša najjača grana. I naravno da želim plasirati Hrvatsku što bolji plasman. Radiš u Vinogradskoj bolnici kao medicinski tehničar. Tako je. Prvo, kako je biti medicinski brat? Medicinski brat ili medicinski tehničar, neko kaže sesta, sestrica, slične stvari. Pa meni je to bilo prva ljubav, prvo zanimanje, to sam htio stvarno od malena, uvijek me mama gurala u tome smjeru i zato sam i nastavio doškolavanje, odnosno na fakultetu. Aha, kad ostari da ima tko brinut o njoj? Vrlo moguće, vjerovatno. I trenutno pohađam fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo, upisao sam treću godinu, odnosno završnu godinu za taj dio. Pa ću kasnije na magisteriju. I to je ono što je tvoja budućnost, znači ću nekakvu dentalnu medicinu. Moj smjer je sestrinstvo. I dalje ja ostajem u svom sestrinstvu, samo se naravno zove Fakultet dentalne medicine i zdravstva jer ima više grana. Znam i dapače to sestrinstvo je sve cjenjenije i cjenjenije u zdravstvu u zadnje vrijeme. Sad su dopuštena je ta magistriranja i tako dalje, čega prije nije bilo koliko ja znam. Nije. Ma, odlično. Govorimo o Vinogradskoj bolnici, govorimo o pacijentima. Znaju li oni da si ti mister turizma ili kao slučajno im daš do znanja? Nekad slučajno, neki znaju, neki par puta se uslikamo naravno. Jer je sad već od pobjede prošlo mjesec dana i život se mogu reći promijeni. Ono, već te neki prepoznaju, neki te zaprate, društvene mreže što ja kažem gore, naravno slike isto. I drago mi je zbog toga. U svakom slučaju. Naravno, zbog tog sam sajmo reći prijavio. Jesam li ja to dobro? Jesi ti vegetarijanac ili nisi? Znači pravi si Slavonac. Pravi, pošteni Slavonac. Odlično, za svaki slučaj da pitam, znači ono kad vidim liniju i tako dalje, tu se dosta toga mijenja. Što voliš zaista jesti? Apsolutno sve. Ja volim sve i ne biram, nekad čak i pretjeram. Mislim, trenutno se još mogu dopustiti, nemam baš ono opasne pripreme da držim sad PS, ali od idućeg mjeseca u dogovoru s Nikolinom smo rekli već je PS, već je plan prehrane i stvarno progres koji mora biti u teretani. I što je onda? Znači, kreće se jutro s kulenom ili u tom planu? To bude na večer, malo meze, gosti, prijatelji. A to mora biti, to se da se lakše. Kako je sad tebi u tvom društvu? Sad si faca. Je li ima onih koji su ti se priznali iskreno, koji tu se možda šalili na tvoj račun, ima li onih koji su zavidni, koji su se rugali? Naravno da ima, tog je uvijek bilo. Kako si to riješio? U svojoj glavi? U svojoj glavi uvijek sam si u startu stavio, imaš prijatelje, prave prijatelje, imaš prijatelje za izlazak. Znači, prijatelji za izlazak automatski možeš reći nekad otpišeš, zato što si to prijatelj s kim ti je ugodno cugat, biti super društvo, slikanje i dalje, to je to. A pravi prijatelji su ti tu, reće ti da si ti za ovaj posao ili nisi. I uvijek sam poslušao svaku konstruktivnu kritiku na koju sam naravno znao odgovoriti. Teško je nekad primiti naravno konstruktivnu kritiku, nekad se ti uvrijediš, zavisi kako će ti neko to reći. Ali ja sam uvijek znao prihvatiti i zapravo sam zadovoljan onim pravim prijateljima. To je jako sitna šaka ljudi što ja kažem stane na prste jedne ruke. Točno. I to su ljudi koji su, tako je. I to su ljudi koji su već tu uz mene 10 godina. Ja vjerujem da će biti i do kraja života jer su neki već sad kumovi, prijatelji, budući kumovi. A kako je na poslu bilo? A na poslu to je bio bum, događaj. Stvarno sam bio iznenađen od da me zovu i šefovi glavna bolnica i moj šef i moji, naravno, šefice Martina i sestra Martine i sestra Božica, što su bili ono baš ponosni i bili mi je jako drago. Jer sam ja to sve tek rekao možda 2 tjedna prije, samo zbog rasporeda, da mi se uvrsti u raspored, da se uspijem doći na snimanje. I bili su naravno svi iznenađeni, sad im je to dan danas događaj. Obično se takva natjecanja danas, već u stvari duže vrijeme, organizira u suradnji s modnim agencijama. Tako je. I sudjeluju ljudi iz modne agencije, nije to više da se netko javlja s ceste. Samo tako, da li smo oglas, biramo mis ili mistera, već nečega. Ali zaista ima puno mladih, doslovno lijepih ljudi koji hodaju cestom. Bi li im preporučio da idu na ovakav izbor? Ja naravno da ova tvoja dosadašnja iskustva, je li to jako naporno ili je to više
jedna vrsta igre koja čini zadovoljstva? Trenutno jedna vrsta igre koja čini zadovoljstvo, jer sam ja od uvijek htio. Volim kamere, volim biti pred kamerama, volim gostovat, volim biti u centru pažnje. Što ste vi rekli, malo narcisa idem. Da, malo. šalu na stranu. Ali naravno da bih preporučio svima da se prijave na izbor za misiju Mister Turizma Hrvatske, zato što je to jedno jako lijepo iskustvo. Mi nismo tamo bili konkurencija. Meni je kandidat koji je bio ondje trenutno profesionalni trener. I tu smo mi kliknuli, mi smo dobri prijatelji i to apsolutno nije bilo tad veze da smo mi konkurencija, da se gledamo na taj način. I naravno da bih volio svima da se prijave, jer je jako lijepo iskustvo. Kako si po domaćinu, sad si si ogrebao da te i trenira. Tako je. To je u redu. Tako je. Koliko si uspio putovati do sada, osim Staro Petrovo selo, osim Staro Petrovo selo, Zagreb, Nova Gradiška, pa van Hrvatske jako, volim i čak u Italiju, bio sam u Rimu, Veneciji i sličnim zemljama, odnosno bližim nama Hrvatskoj, naravno. Ali bih i sad trenutno volio putovati, jako volim putovati, ali naravno korona to sve spriječila i zbog toga mi je jako žao. Ovo što si proputovao, budući da si mlad imaš puno vremena, korona je naravno svima uništila, onemogućila to zadovoljstvo putovanja. Što te je dojmilo, recimo, u talijanskim gradovima? Koji ti se najviše svidio? Svidio mi se jako Rim. Unikatan je, jako lijep grad i naravno fotogeničan. I jedan od najstarijih i najmanja država. Naravno, bez narcisoidnosti ne ide. Daj mi reci, što bi ispričao o tvom kraju, znači o Starom Petrovom selu, kad prolazim kraj njega ili kroz njega, zbog čega bih trebao zastati? Zato što je to u centru Slavonije, jedno jako lijepo selo, nema veliku brojku stanovnika, mislim da je procijenjeno na jedno od 3 do 4 tisuća stanovnika. Svi su jako gostoljubljivi, dobri. Naravno, bude par izuzetaka kao i u svakom selu, to je obavezno. Ali eto, bili smo poznati po mljekari, drago mi je da ste to naglasili još na početku emisije. A trenutno imamo jako puno OPG-ova i to je uvijek jako lijepo posjetiti, što ste rekli, za kulen. Mnogo ljudi to prodaje, svoje mlječne proizvode također, pšenicu i slične stvari. U Novoj Gradišci, koja je blizu, otkrili su mi jednu tajnu. Naime, išao sam u jednu od mesnica. Prijatelj mi je zamolio da mu kupim kulen i mesar je lijepo prerezao kulen, pa ga je bacio, ne valja. Pa onda opet kulen prerezao, bacio, ne valja. I mislim da je četvrti po redu rekao, taj je dobar. I meni jednostavno nije bilo jasno zašto on to reže, što on to gleda unutra. Gleda unutra da nije pljesni. Pa, neki pošteni ljudi su u tom tvom pošteni, kraju. Pošteni, jako pošteni. Vidim da vas nisu prevarili, zato je najbitnije prerezati po pola, da se vidi zapravo cijeli sastav. Vi vidite boju. Po boji crvene, znate koliko je već i začinjen i apsolutno sve. Zbog paprike. Hvala ti lijepa na ovom gostovanju. Želim ti puno uspjeha. Možda se i vidimo još prije odlaska. A možda i odem ja malo popratiti misiju Mistera Turizma. Dogovoreno, dođite slobodno i hvala vam na pozivu. Hvala ti lijepa. U dvorcu, u vili, na moru, u planini. Ako si sam, bez partnera svog, bezvrijedno šuplje, prazno i sivo, vrijeme je to, takvi dani su svi. Kad ostaneš sam i zatrebaš ruku bar na jedan dan, kad poželiš žar da ispuni srce, topla riječ, humani znak, izvuci tak alkemije kartu što nudi ti spas, jer blizu je tunel što čeka na sve nas. U danima tuge, danima sjete, ti ne budi sam, napravi plan. Nemoj glavom o zid,
već kroz vrata, kroz prozor. Poleti van, nađi razuma glas, kad ostaneš sam. I zatrebaš ruku bar na jedan dan, kad poželiš žar, da ispuni srce topla riječ, humani znak, izvuci tad. Alkemije kartu što nudi ti spas, jer blizu je tunel što čeka na sve nas. Ostaneš sam. Kantautor Aleksandar Saša Kabiljo pravi je trubadur, a time kozmopolit, građanin svijeta. Podsjeća da smo ovdje u prolazu. Došli smo od nekamo i odlazimo nekamo. I kako je glupo ovih nekoliko desetaka godina što smo na zemlji obilježavati ljude po nacionalnoj ili vjerskoj pripadnosti, umjesto da dijelimo dobrotu. A svoju dobrotu pokazuje vegetarijanstvom i pričom o biljkama. Aleksandar Saša Kabiljo. Iznenadio sam se, bez obzira na to što je toliko dugo kantautor, trubadur, glumac, svašta pomalo, ali kvalitetno, kao što rekoh, iznenadio sam se u stvari kako puno ljudi za njega zna. Zato mi je posebno zadovoljstvo što mi je došao u studio. Pa dobro došao mi. Bolje te našao, Željko. Daj mi reci, trubadur. Što je to trubadur? Ne dubrovački trubadur, već trubadur. Nego univerzalni trubadur. Da. Pa stara nekakva tumačenja govore da je trubadur prije svega čovjek emotivac, sentimentalan, romantik prije svega, koji voli zadiviti slušatelja, slušateljku, koji želi posaditi jedan, da tako kažem, cvijet ljepote u svakog čovjeka koji može prići i osjetiti dušu. Trubadur treba instrument. Njegov glavni instrument je uglavnom gitara, tako i kod mene. Je li ta trubadurska glazba, o kojoj toliko smo sada već rekli, ima veze sa sefarskom? Itekako. Itekako, sefarske romanse su stare španjolske židovske romanse. Moj otac je taj sefard. Njegova majka, moja baka, je prenijela ljubav prema tim romantičnim ljubavnim pjesmama. I evo, u biti, ja ovdje čak imam, pardon, loš sam ja, David Copperfield. Dakle, ovdje imam upravo sefarske romanse. Treba objasniti gledateljicama i gledateljima. Sefaridi su negdje 20% židova, je li tako? Po prilici. Pa, otprilike. Da. S time da ima jedna velika zanimljivost, a to je da postoji sinagoga, upravo sefarska, u Dubrovniku. U Dubrovniku i u Splitu. E, sa Split nisam znao. Tako je. Ja sam inače najveći dio... U Dubrovniku radi, a u Splitu? U Splitu služi uglavnom preko ljeta, a u biti i tokom cijele godine turisti koji dođu posjete sinagogu. Postoji jedan vodič koji upriliči... vođenje iz priča i tako dalje. Tako je. Da mi reci, baš sad si spomenuo, evo spomenuli smo židove, kako se ti osjećaš kad bi te ovako pitao? Pa, ja sam prije svega kosmopolit. Bravo. Dakle, građanin svijeta. Još od malena, a naročito kad sam
prošao pubertet, uvijek mi je u glavi bilo da smo mi ovdje u prolazu. Dolazimo odnekle i kad završimo ovaj zemaljski život, idemo negdje dalje. Prema tome, tih kratkih par desetaka godina što smo ovdje na zemlji, za mene uvijek bilo glupo nekakvo etiketiranje. I nacionalno, religiozno također, religije mi je, ako smijem reći, nešto što je višak i što zbunjuje dobar dio ljudi na ovoj planeti. Dakle, kao što sam rekao, građanin svijeta, ovdje smo svi privremeno, da bi obogatili nekakva svoja iskustva, da bi prenijeli prije svega dobrotu na druge ljude. Nažalost, mnogi to zloupotrebljavaju, odnosno nemaju svijest, nisu svjesni. A svijest je, čini mi se, najvažnija stvar dok smo ovdje, da znamo zašto smo tu i što trebamo činiti. Dakle. Upravo si rekao dobrota, činiti dobro i u krajnjem slučaju uživati u životu, nije li tako? Svakako. A upravo ti doprinosiš našem užitku kada zapjevaš, posebno na hotelskim terasama. Kako je uopće? Preko ljeta? Da, svako kako je ljeto? To ostalo? Ja sam mislio da toga više nema nigdje u Hrvatskoj. Još uvijek toga ima. Međutim, zadnjih godina su rijetki veliki sastavi. Sve se baziralo na eventualno maksimum trio ili duo, a evo ja svakog ljeta radim sam i tako se osjećam najbolje, najsigurnije, sam sa gitarom. Da li su to terase na moru, da li su to nekakvi klubovi, kafići, gdje ovako uz neku animir glazbu uživam prije svega ja, pjevajući pjesme koje ja volim i onda te emocije prenosim na dobar dio publike. Naravno, ne uvijek na sve, ali na dobar dio publike koji osjete da to radim sa ljubavlju, da se dajem i da vjerujem u ono što pijam. Dakle, ako ne pijam svoje pjesme, onda pijam pjesme ljudi koje cijenim i volim, a to su prije svega kolege kantautori. Kao što je Arsen, kao što je Balašević, kao što je Leonard Cohen, Fabrizio De Andrea i tako dalje, i tako dalje. Budući da si puno nastupao, predstavljao si Jugoslaviju, jel da, na natjecanju Trubadura? Pa kako ti to znaš, Željko? Postoji gospodin Google, ali postoji i kažu, ozna sve dozna, znaš, ima dosta prijatelja koji znaju dosta o tebi. Daleke 1987. predstavljao sam bivšu Jugoslaviju na svjetskom festivalu Trubadura na Karibima, otok Curaçao. To je bilo jedno prekrasno događanje, jedna od najljepših destinacija koju sam ja u životu vidio. Egzotika, plavetnilo, bogatstvo za nepce, zbog čega? Zbog velike količine prirodne hrane, voća, povrća. A by the way, ja sam vegetarijanac, odnosno laktovegetarijanac, tako da osim pjesme i osim druženja sa raznim izvođačima iz čitavog svijeta koji su bili na tom festivalu, uživali smo dakle i u toj prekrasnoj hrani. Čekaj, bio si vegetarijanac, hoćeš reći da ni ribe ne jedeš ili ipak? Ja sam jedan od onih koji ne jede ni ribu. Dakle, znači i ono bogatstvo jastoga, svega što je na Karibima, jedna živa stvorenja. Na, neka plivaju, je to... neka plivaju, nek se penju uz hridi. Duro, Curaçao je skup otok. Pa ne znam, ja se baš s vegetarijancima ne bi složio, budući da i trava i sve biljke imaju svoj život, imaju svoje osjećaje. Ja mislim da si veći ubojica od mene koji ovako kravicu pojedem. Koliko ti ne, biljaka pobiješ? Ne, to je tvoj alibi, Željko. To je tvoj alibi. Ne znam. Da, što ću ti reći? Bio sam na jednim još kao mlada osoba, mislim danas sam samo mrvičak manje mlad, bio sam na muzičkom bijenalu u Zagrebu i tada su na biljke doista bili spojeni kablovi povezani s kompjutorima i kada si biljku
pomilovao ili si tepao, bili su ugodni zvukovi. Evo tebi kao glazbeniku. Vjerujem. Ako si malo dirno i bio zločest prema zidu, prema tome vaša priča s vegetarijancima meni kao mesožderu ne prolazi. Ali biljkice nemaju okice koje puštaju suze kad im dođe dželat koji ih, jel tako? To ima istine, to ti moram odat priznanje, tu se moram složiti. To, osim toga, pa ne znam, po meni, biljka se daje, ona dođe do jedne svoje kulminacije zrelosti, počinje venuti. Jabuka također, kad dozri, ona će past, kruška također, i onda ili će ubrati ili ona će istruliti. A ti si spasitelj? Pa, moj ime Aleksandar, koje znači u biti zaštitnik ljudi, Aleksandros, zaštitnik ljudi, ako moje ime čak obrnemo, onda je to radna skela. Aleksandar, radna skela i zaštitnik ljudi. Ali životinja i svih živih bića, a naravno da sam svjestan, kao što sam već malo prije govorio o svijesti, da je sve živo na ovoj planeti, naravno i biljke i kamen, pa i ovo što nosimo na sebi, sve vibrira, sve vibrira, tako je. A ti to najbolje znaš, pošto si ti ko što bioenergetičar. Hvala ti lijepa. Drage gledateljice i gledatelji, ovo nije bio Aleksandar Veliki, ali je veliki Aleksandar Saša Kabiljo, kantautor, pjevač, glazbenik, odnosno, kad se rekao pjevač, onda mogu reći svirač, glumac, što si još? Krajem 80. i početkom 90. godina u Splitu, a u Splitu sam proživio najveći dio života, bio sam i u operi, u Splitskoj operi, ali bariton u Splitskoj operi. A da, bio sam i glumac lutkar 88. na 89. I uživao sam u tom poslu dajući se malenima. Dakle, Split, početak 90. Sarajevo, pozorište mladih, dakle, eto. Ima toga. Toga. Ima toga. Hvala ti lijepa. Iako ga mi u Hrvatskoj obično zovemo Medellin ili Medellin, pravi Kolumbici ga zovu Medellin. Medellin je drugi po veličini grad u Kolumbiji, državi koju nastanjuje 49 milijuna stanovnika. Prepun je zelenila, ljepote i kontrasta. U središtu grada na preko 30.000 četvornih metara su muzej, Botero, park skulptura, umjetnička galerija, studio za umjetnike i rekreacijske površine, čime se željelo odmaknuti od velikog šefa narkomafije, Pabla Escobara, a kojeg turisti traže po ulicama grada. Njega neće naći, ali će naići na siromahe koji otvoreno koriste nevjerojatno jeftinu drogu. Volim koristiti javni prijevoz, a osim savršeno čistog metroa, vozio sam se od prve do zadnje stanice tramvajem, koji bešumno klizi jednom tračnicom, a onda lagano pješice krenuo natrag, velikom čistom pješačkom zonom uživajući gledati ljude, trgovine, kafiće i gostionice. To je savršeni način upoznavanja nekog grada, ljudi i kulture. I u Medellinu sam se uvjerio kako Kolumbici gledaju svoja posla. Ne smeta im što ih se snima, a rado će uzvratiti upućeni osmijeh. Najpoznatija četvrt je svakako Komuna 13, koja je divlje izgrađeno naselje siromašnih i jedna od 16 komuna u gradu sa 6 zona i 275 četvrti. Nekadašnje mjesto kriminala, droge i ubojstava, danas je mjesto radosti, umjetnosti, glazbe i plesa. Nakon vojne akcije protiv narkokartela pred samo 13 godina, izgrađena je jedinstvena žičara s međustanicama, a pred točno 10 godina i pokretne stepenice, zbog kuća izgrađenih na velikim strminama. Medellin, o kojem danas pričamo, više nije sjedište narkomafije Pabla Escobara, koji je imao i dobrih strana. Tako je izgradio 3250 kuća na nekadašnjem smetištu, a poznat je i po nekim izrekama. Rekao je da laka zarada ne traje, a da kriminal vodi u dva pravca, u zatvor ili na groblje. Volio je Medellin, pa je za glavni grad Bogotu izjavio da ima samo jednu dobru stvar, pistu za izlaz iz nje.
Jedno je sigurno, nigdje u Kolumbiji nećete ostati gladni. Na svakom koraku se nalaze stojnice s hranom, zalogajnice ili gostionice. U zdravstvenu ispravnost ne trebate sumnjati, iako ipak treba pripaziti. A ponuda nama često nepoznatog voća je neizmjerna. Ili se priključite društvu koje pije pivo i pokušajte pričati na španjolskom. Obvezno izaberite neko mjesto s glazbom i pozovite nekoga na ples. Automobilima po ulicama. Odlične su biciklističke i staze za slijepe i slabovidne osobe. Zelenilo prolaznike prati na sve strane, čemu se nije čuditi, jer ovaj grad vječnog proljeća s 3,5 milijuna stanovnika odlikuju česte kišice. Ako i dalje mislite na Pabla Escobara, zaboravite ga. Ljudi ga se nerado sjećaju i gledaju u budućnost. Čak nisam naišao ni na suvenire s njegovim likom osim u istoimenom muzeju. Uzgred, jeftiniji su bogati. Radije krenite u lažni grad na vrhu Sierra Nutivara, koji je poput živog muzeja. Vratit ćete se u prošlost jer će vas dočekati tradicionalni gradski trg s crkvom, vijećnicom, brijačnicom, gostionicom i dobri suveniri, a pogled na grad je prekrasan. Kada se spustite u podnožje, svakako svratite u nedaleki muzej vode. Na vrlo suvremeni način posjetit će vas i na povijest svemira i zemlje, i iznenaditi prikazom raznolikih klima u Kolumbiji, od one Anda i Kordiljera do vrućih Kariba. A poslije možete u Barefoot Park ili hrvatski Park bosonogih. U ovom posebno osmišljenom Zen parku skinite cipele i lutajte bosi zelenim vrtovima, pješčanim jamama ili hodajte kroz mjehuriće vode. Doživjet ćete nezaboravno iskustvo slobode, opuštenosti i napunit ćete se dobrom energijom. Vratimo se u središte Medeljina i doživimo život prosječnog stanovnika uz pozive uličnih prodavača zvučno. Piña por 5.000 en promoción, ven dale piña. Dale piña en promoción, piña dulce. Piña a 3.000, piña por 5.000. Piña a 3.000, piña por 5.000. De nuestro Señor Jesucristo. Vamos a estar cantando otro coro para la gloria de Dios y nuestro hermano Wilmar nos está dirigiendo un coro. Gloria al Señor. Seguimos en esta tarde. Amerika nam je poklonila neke namirnice poput krumpira i kukuruza, pa se nemojte čuditi što su prisutni u mnogim jelima. Za jutrak gotovo obvezno počinje sa repom, nečim između kruha i palačinke od kukuruznog brašna, često punjene jajetom. Sok od šećerne trske proizveden na licu mjesta vrlo je ukusan. Jeste li znali da u Kolumbiji godišnje proizvedu više od 2 milijuna tona šećera, dobiveno kod oko 22 milijuna tona šećerne trske. Koliko je Medeljin grad kontrasta najbolje pokazuju stojnice s voćem, frizeri koji prolaznike šišaju na otvorenom, a cijena vrlo kvalitetnog šišanja kreće se već od 15 kuna, te je takozvana buvlja pijaca u središtu grada s kramom kakvu dugo nisam vidio i na zagrebačkom Hreliću. Gotovo da i ne možete zakasniti u kupovinu, jer je radno vrijeme od zore do sumraka. Možete li zamisliti ulice prepune servisera automobila i motocikala? Ako ne, dođite u Medeljin. Motocikl je omiljen u srednje i južnoameričkim državama
budući da se njime može stići u svaki kutak. A nakon što ste opet zastali pred nekom stojnicom i opet nešto pojeli, dobar izlaz je posjet nekoj od mnogobrojnih teretana koje su potpuno otvorene prema ulici. Uđite, platite korištenje i krenite. A možete opet do središta grada u noćni život prepun poroka. Glazba i alkohol su popraćeni s velikim brojem prijateljica noći. Eto, za svakoga ponešto. 1 je život u inozemstvu, a 2 kod nas. U drugim sredinama mijenjamo pogled na život. Okrećemo se drugim vrijednostima i zanimaju nas neke druge informacije. Tu pomažu i radijski programi nastali u tim i za te sredine. Jedinstvenu mrežu inozemnih hrvatskih radiostanica osmislio je Tomislav Petrić, koji će nam o tome sve ispričati. I jedno iznenađenje. Naime, često sam si razmišljao kako to danas ide s informacijama, s glazbom i svime ostalim u dalekim državama, u odnosu naravno na Hrvatsku, jer jedno su informacije koje možemo pročitati, a drugo je ono što je živ govor, trenutne informacije. Sjećam se da je nekad bio, odnosno postoji još uvijek, jedan ogromni odašiljač, srednji valnik koji je pokrivao gotovo pola svijeta nekadašnjih vlasništvo Radio Zagreba, danas ovog Hrvatskog radija. I onda saznam da postoji osoba koja ima iskustva. Tomislav Petrić. Tako je. Pa dobro mi došao. Hvala vam što ste me ugostili. Daj mi reci, tvoj životni put je stalno vezan uz taj nekakvi zvuk, uz radiofoniju bismo rekli, i na kraju tu je i televizija. Tako je. Nisi bio samo u Hrvatskoj, to je krenulo negdje u srednjoj školi, ta ljubav. Ili još tehnička... Mogao bi reći da sam zapravo otkrio radio i televiziju igrajući se još od malih noga. Mm-hmm. U našem stanu bilo je tu čestih nezgoda kada je HEP morao intervenirati zbog čestih padova napona u našem kvartu, ali sve je to bio, ajmo reći, neki početak, možemo reći da i tako nekad Nikola Tesla isto započinjao, svi ti početci su teški, i kad sam krenuo u srednju školu, to je već nešto izrelija dob, u drugom razredu srednje, sam imao tu neku ekipu, tako smo se često znali družiti, izlaziti, bavili smo se kao DJ-evi i svašta nešto. I u međuvremenu smo imali tu jednu srednjoškolsku radijsku emisiju koju smo radili na gradskom lokalnom radiju. S obzirom da sam već imao i neko predznanje i sa miksetama i sa svim tim uređajima potrebnim za emitiranje, a u međuvremenu sam kroz cijeli život sam sebe nadograđivao, onda sam rekao i došao na ideju, ajmo mi otvoriti našu malu srednjoškolsku radiopostaju. I tako je to krenulo. U kojoj školi? U srednjoj školi Fra Andrije Kačića Miošića u Pločama. To je bilo jako zanimljivo. Svi su imat ćemo radio u školi, i to je ono bio projekt. Ja sam mislio, pa hajde, možda i ne bude ništa od toga, ali vrijedi probati. Jel? Tu smo da se zabavimo. I tako je nama naša ravnateljica Ina Žderićev, koja je još uvijek, mislim, dole, ponudila prostor. Pozdrav, ravnateljici. Pozdrav, da. ona nam je omogućila prostorije u podrumu srednje škole, a svi znamo da sve dobro kreće iz podruma. I tako smo mi krenuli, otvorili smo taj mali studio, uz pomoć škole smo i kupili neku baš profesionalnu opremu s kojom smo mogli raditi. Tada u to vrijeme na srednjoškolskom radiju je bilo 38 učenika, ako se ne varam, koji su bili iz raznih usmjerenja, jer to je bila i gimnazijska i strukovna škola u isto vrijeme u dvije smjene. Tako da smo u biti kroz cijeli dan imali popunjen program sa razno raznim emisijama koji su iz svih razreda uređivali svoju emisiju. A na kom području se čuo taj radio? Samo unutar tako škole? Je, to je bio interni radio unutar škole, ali s obzirom na naše tehničko, odnosno moje tehničko znanje. Preznanje tada, da. Taj radio je bio dostupan, imao je svoju web stranicu, bio je dostupan putem interneta. Čak mogu reći slobodno da u to vrijeme 2010. 2011. mnogo lokalnih radija koji imaju koncesiju nisu si mogli priuštiti web stranicu i streaming da se može slušati online. Mnogi ni dan danas to nemaju.
mi smo tada u to vrijeme imali, mi smo bili taj tehnološki napredak, odnosno što je rekao i profesor Željko Markota, koji je isto također puno surađivao s nama, rekao je vi ste u biti novi iskorak. Dobro, ali ti si poslije putovao po Hrvatskoj, otišao si na kontinent i opet si nešto novo stvarao. Da, u biti nakon srednje škole, nakon što sam završio srednju elektrotehničku školu, sam upisao fakultet elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu, smjer elektrotehnika. I u cijeloj toj priči sam onda okupio ponovno neku ekipu u Splitu. Postao je neki kao studentski radio, nešto su pokušavali na našu temu i tako. Ja sam rekao, mi otvorite studentski radio, imamo sve, imamo potporu sveučilišta. I tako smo mi bili jedini i prvi brucaši koji su ikada na fakultetu, na FESB-u, dobili na ovim studentskim projektima kao brucaši novac, nove sredstva. Odnosno, radilo se o nekih 130.000 kuna. Lijep je to novac. Da, mi smo s tim novcem opremili kompletan amfiteatar, projekt FESB Stream. Dakle, oni su mogli emitirati kompletan programski sadržaj i sve što se događalo u tom dijelu amfiteatra. I plus smo od tih novaca opremili i radijski studio. I što je onda ostalo iza tog vašeg radija, tvojim odlaskom? Iza tog radija dugo vremena nije bilo ništa. Znači, ti si bio taj koji si... Da, ja sam to cijelo vrijeme nešto gurao. Ti si bio ono magare, jel? Da. Dobro. U tom nekom smislu. I onda se nakon dugo vremena, ja sam već tada bio i otišao van Hrvatske, sam čuo kako je osnovan neki radio kampus u Splitu. Odnosno, to je sve bila preteča ovog prvog dijela. I evo, taj radio kampus je prije nekoliko mjeseci od Vijeća za elektroničke medije i dobio koncesiju konačno. Wow. Tako da sad imamo i studentski radio u Splitu koji također emitira putem frekvencije. Svaka čast. I sada dolazimo na onu najvažniju temu. Tebi svakom slučaju čestitam na svim tim dosadašnjim uspjesima. I ovo što ćemo sada pričati, to su još uvijek dosadašnji. A to je upravo ti hrvatski radiji, odnosno programi na hrvatskom jeziku i inozemstvu. Tako. Ja znam da recimo postoji public javni radio u Chicagu i onda ima, ne znam, 2 sata dnevno na hrvatskom jeziku. A ovo što se ti radio? Ja sam ne tako davno otišao u Irsku, kao i svi naši Hrvati, ali trbuhom za kruhom, jeftine karte, let Zadar, 2,5 sata. To što bude. I jeftinije u svakom slučaju doći do Irske nego, na primjer, iz Dubrovnika do Zagreba autobusom i brže. Otišao sam tamo i zaposlio se kao i svi naši vrlo brzo. Ja mislim već 3 dana nakon što sam stigao sam već počeo bio raditi. Pracuće to... ili? Ne. Bio sam počeo znači u tvrtki koja se bavila videonadzorima i to jer sam ipak imao školu, a i tamo su tehničarski. Da. Priznaju, kod Danaca je to problem. Danci ne priznaju neke naše škole i Irskoj, diplome. U Irskoj, barem koliko ja znam, Irskoj i Engleskoj, naši elektrotehničari i svi ti, ajmo reći, tehničari općenito se jako traže, jer oni smatraju da mi imamo pa skoro više nego duplo teži program obrazovanja kad su u pitanju elektrotehničari te strukovna zanimanja nego što je to kod njih vani i oni uvijek imaju otvorene ruke i rađe će primiti nekog našeg nego nekog njihovog. Jer imaju više znanja i iskustva vjerojatno i... Hvala ti na toj informaciji. Da. Znači, putne torbe u ruke, idemo. Da. Idemo mi natrag na naše hrvatske radiostanice, odnosno programe na hrvatskom jeziku. Družili smo se mi vani i radili u nekom vremenu, kao i uvijek. Ja sam jednom davno izjavio to na jednoj drugoj televiziji, sam gostovao kad smo otvarali studentski radio Split. Rekao sam bilo s čim da se budem u životu bavio. Uvijek ću nekako biti vezan za taj radiotelevizijski posao i tako smo došli do te priče gdje smo odlučili da ćemo mi otvoriti Hrvatski radio Dublin, odnosno naziv je tada bio Cro Radio Dublin. I mi smo to pokrenuli u našem stančiću, imali smo kompletnu opremu, kupili smo... Dobro. Hvala Bogu. A što je program bio? Znači, program smo Miša imali... Miša Kovač, imali Aleksandar smo... Saša Kabilja... Apsolutno sve smo imali. Znači, što god je slušateljstvo tražilo biti, mi smo uvijek težili k tome da ljudima damo kruha i igara, što nažalost da mnoge
radijske postaje u Hrvatskoj naprave bi vjerojatno bile puno slušanije nego što su danas. Slušam jedan odličan radio iz Novog Mesta, recimo, upravo zato što oni slušaju svoje slušatelje. I bile su i vijesti. Tako, imali smo redovne vijesti koje smo miješali i sa onim bitnim iz Hrvatske informacijama, ne toliko bitnim jer naš narod kad otiđe od tamo, on je općenito razočaran sa zemljom iz koje je otišao, razočaran je s ljudima i svim s tim skupa. Tako da smo pružali ono neke najosnovnije informacije koji se tiču općenito njih koji žive tamo, odnosno nas koji smo tada živjeli tamo. I plus svega toga pružali smo one informacije koje se tiču nas kao stranaca u Irskoj, ali na hrvatskom jeziku. Izvrsno. Pogotovo za one koji to nisu mogli razumjeti, koji nisu baš bili vješti sa engleskim jezikom. Izvrsno, naravno svi odlaze bez obzira na znanje engleskog jezika u Irsku. Da. Nažalost, naglasak i na svih. Da. Stalno je to aktualno. Mm-hmm. Ali onda je došlo do nekakvih suradnji, jer čujem da se skroz do Južne Amerike proširilo taj hrvatski radio. Da, mi smo krenuli s tim programom i taj program je bio strašno dobro prihvaćen. Toliko je bio prihvaćen da smo bili dostupni u svim kabelskim operaterima kao radijski program. Nas su ljudi tražili, sjećam se radija Q102, oni su nam kompletan branding za radio snimili, odradili, dali njihove glasove jer smo bili zanimljivi dio programa i čak smo imali uključenje kroz njihov program, ali iz našeg studija, što je bio jedini primjer. U cijelom svijetu postoji mnogo, kažem, opet tih sad studija gdje Hrvati imaju svoj program, ali mi smo jedini koji smo imali baš svoj studio. I tada je počela ekipa zvati izvana. Prvi ko nam se javio je bio gospodin Dario iz Hrvatskog radio Frankfurta. S njime smo stvarali suradnju i nakon toga nam se javio gospodin Alen i gospođa Dada iz Calgarije, iz Kanade, koji su taj već svoj program radili godinama na Calgary FM-u. To je kao multinacionalni radio, imaju više frekvencija, ali i Rusi, više jezika. Tako, više jezični je radio, znači, ajmo reći, kao radio nacionalnih manjina koji pokriva apsolutno cijelu Kanadu, kao nacionalna frekvencija. I tak smo mi, imali smo puno razgovora, tema, razmjenjivali smo i neke informacije i tonove, ali nikad to nije bilo na nekoj razini nečeg kreativnog. I onda sam rekao, ajmo se dogovoriti jednu večer da se nađemo na Skype-u pa da malo porazgovaramo, da vidimo bi li nešto mogli malo da više se uključimo, da se ne taremo ni mi s jedne strane, ni vi s druge, pa da izmijenimo to sve skupa. I tako je došla ideja i s obzirom da smo mi već bili kroz radio Dublin, ja sam rekao, ajmo da nastavimo tu tradiciju, s obzirom da smo mi već radio koji ima i tehnologiju i sve, da možemo upravljati sa svim ostalima. Amo nazvati to Kro Radio Net, odnosno mreža hrvatskih internacionalnih postaja. Iz Hrvatske nam je, Tomislav Katanec nam je radio kompletan branding, Ljubavnici, Noćni život, to je sve bila ekipa koja je doslovno snimali su pjesme u studiju sa izmijenjenim tekstom za naše radijske postaje, jer mi smo im bili, amo reći, promocija u inozemstvu. Čak su neke njihovi pjesma bili i kao hit godine na tim našim radijskim postajama i mi smo krenuli s tim projektom Kro Radio Net. U početku je to bilo onako, trebalo je dosta da se privikne i to je težak sustav pratiti, vremenske zone. Tako je. I to sve. I onda su se počeli priključivati. Kako smo mi krenuli s tim projektom? Znači, mi smo u biti, nismo imali svak svoju radijsku postaju u toj mreži, nego je bila jedna Kro Radio Net radijska postaja. A svi su odrađivali svoj komad etera, tako da mogu reći da smo imali 24-satni dio programa. Zašto? Jer smo pokrivali sve vremenske zone. Svaka čast. I to danas funkcionira i dalje? Ta mreža je ostala na jednom dijelu. Jedan dio radijskih tip ljudi koji su bili, više se i u vrijeme pandemije dosta je bilo zatvoreno. A dobro, i radio je nažalost manje slušano. Tako je, manje više to sve prešlo na Facebook, na društvene mreže i tako, ali još uvijek postoji ta mreža. A danas? 8 godina sam u medijima, radio sam na, mogu reći, 2 lokalna, 1 regionalna i 2 regionalna radija. Počeo sam, profesionalni put sam počeo na Hrvatskoj radioteleviziji u Splitu kao radijski tehničar. Nakon toga sam prešao na Radio Dalmaciju. Bio sam na Radio Dalmaciji i iza toga lokalni radio u Metkoviću, Radio Delta, pa nakon toga Sjeverni FM u Ivancu u Varaždinskoj županiji. I ponovo sam se vratio na Radio Delta i onda sam odlučio da možda je došlo vrijeme
da malo sve to skupa promijenim i da se malo počnem baviti televizijskim poslom i evo, sad sam na televiziji Zapad. Draga gledateljice i gledatelji, on je dobar ton, osim montažeru Dominiku, s kojim skidam kapu, da, stvarno lijepo montiramo emisiju. Znači, možemo zahvaliti i tebi. Naravno. Čovječe, krenem narcis s jednim narcisoidnim, sad mi drugi narcisoidni, a bome ni treći nije ništa gori od vas. Jeste možda razmišljali da promijenite naziv emisije? Baš. Jel'a da bi to trebalo nešto u tom stilu, ono, narcis? Sigurno i imamo kreativnog Dominika koji je sigurno isto narcisoidan kad je u pitanju grafika, on će to sigurno će biti kao neki italijanski kič. E, to bi trebalo, to se traži. Hvala ti lijepa na ovom gostovanju. Hvala i vama, dragi gledateljice i gledatelji, što ste bili uz još jednu emisiju Željko Marušić i gosti. I potražite moje goste i mene i opet na svojoj omiljenoj televiziji u programu u vrijeme kada emitiraju moju emisiju. Hvala vam lijepa.